koliko ste zadovoljni učinkom ovih mladih cura i dječaka, koliko ste uspjeli naučiti? Pa sad za sad je sve super, dolaze redovno već grupa koja dolazi tu svake subote. Nama je najbitnije da nauče držati reketu, da razliku između forehanda, backhanda i malo kretanja. Sad ništa previše od njih ne očekujemo, ali čisto da se upoznaju sa tenisom. Svačaju li ovo kao nekakvu igru ili malo ozbiljnije? Pa više za sad kao igru. A ni mi ništa previše ne tražimo od njih, više da se zabave, da dolaze svake subote. Jeste li zadovoljni brojem djece i hoće li vam se još neki priključivati u sljedećim vikendima? Pa sad imamo 15 do 20 djece, varira to. Imamo jednu grupu od 10 do 11 i 11 do 12. Pa nadam se da će biti još djece, sad je super. Ovdje imaju sigurno i sjajne uvjete, to su djeca, ako se ne varam, od 5 do 10 godina. Da, to je djeca od 5 do 10, mada uđemo mi djete od 11 do 12 ako želi. Uvjeti svima i osigurane rekete, loptice, sve samo treba i doći u sportskoj opremi. To je to. Šta je najvažnije, činim se, pokrenuti kod njih, osim tog teniskog znanja, treba ih naučiti nekoj vježbama, naravno, koordinacije, pokreta, da se poboljšaju svojim fizičkim aktivnostima. Pa u tenisu radiš čitavim tijelom, od noga, ruka, najviše glave, koordinacija je najbitnija, sam znamo da u meču radimo čitavim tijelom, od noge, glave, ruke, svega. Znači, ko zna, možda nekog ovdje budućeg Čilića Nadija. Pa sad zada imamo jednog momka Josipa, on dolazi najčešće od 11 za 12. To je momak koji je kao da je rođen s reketom. Ne možemo niko ovdje od njih konkurirati. Znači, počeli smo sa otvorenim danima Teniske akademije. Sve osmišljeno je iz toga razloga da privučemo i onu djecu, znači koja ne mogu sebi normalno priuštiti normalne treninge, da i oni vide, znači, da mogu doći, da mogu naučiti barem osnove tenisa i da mogu kasnije se normalno rekreativno baviti ovim lijepim sportom. I uz tenis, znači, vidjeli ste vi ovdje u početku treninga, radili smo motoriku, što je isto vrlo bitna stavka u tenisu. Prije samog početka glavnog dijela treninga, znači, radimo sa pepanjem loptice, sa reketom, sa pepanjem balona, znači to je baš specifična koordinacija. Pa sad za sad smo zadovoljni sa odazivom djece. U početku smo imali, znači, negdje 15 polaznika, evo mi sad svakim vikendom, znači, ne znamo koliko će doći u toga što je to otvoreni su dani, otvoreni vrata, zato se zovu otvoreni dani vrata Teniske akademije, znači nije to znači osmišljeno biti da mi sad prikupimo 20 djece i ti 20 djece da radite, znači to je otvorena vrata Teniske akademije set, znači mogu svaki vikend, znači, doći bilo ko, znači, što ste i rekli, od 5 do 10 godina djeca, doći ovdje, družiti se, znači, ta dva sata i biti član te jedne fine organizacije. Sigurno to za pohvalu, treba reći da ovo djeca sve besplatno, oni imaju ovdje i rekete, i loptice, i terene, sjajne uvjete gdje mogu razviti svoj potencijal. Da, kao što ste i spomenuli, evo ja nisam to spomenuo, što je najvažnije, znači, mi nudimo isto i rekete i loptice, svu opremu, znači samo roditelj dijete treba dovesti sa sportskom opremom i da vidi i da uživa u ovom finom sportu. Zovem se Marko Ljubić, imam 8 godina. Evo Marko, reci mi, što si ti došao ovdje u sportski centar Đulić, što te privlači tenis? Pa, da se zabavljam. I tata mi govori, dobro je, vi ne moraš uvijek nogomet, nauči nove sporta. I voliš i tenis, jesi ga zavolio? Ko ti je ovako tenisača najdraži? David. Ima li još neko od vrhunskih sportaša? Recimo, znaš li ko je Marin Čilić? Znam. Ko se tebi najviše sviđa? Marin Čilić. Zašto je prvi čovjek koji je došao u finale. A da je Hrvat, je li tako? Da. Hvala ti. Davide, reci mi, zašto ti upisao ovdje na tenisu, što te tome privuklo? Pa jer mi je drago tako igrati.
Voliš igrati tenis? Voliš se družiti sa svojim kolegama ovdje? Da. I šta još, ko ti je ovako najdraži tenisača koji bi volio ti igrati kao on? Nadali Federer. Ana Bevanda, imam 8 godina. Ivana, možeš mi reći što te je privuklo ovdje tenisu, zašto si došla u subotu provesti ovdje u sportskom centru? Volim sport. A što baš tenis? Hajde, sviđam se. Ko je tebi ovako uzor i možda kako bi ti voljela igrati u tenisačica? Znaš nekog tenisača koji bi voljela ti igrati, recimo Marija Šarapova, Serena Williams? Serena Williams. Anđelo Bošnjak, 9 godina. Anđelo, što je tebe privuklo od tenisu? Zašto ti voliš baš tenis, a ne neki drugi sport? Pa, evo, volim tenis, igrao sam ga od mala, pred svojom zgradom s prijateljima, a kad mi se pojavila prilika, došao sam ovdje trenirati. Evo, sviđa li se ovdje trenirati sa svojim suigračima i kako si zadovoljan, što ti treneri pokazuju, kako igrati tenis? Pa, jako sam zadovoljan, a od trenera puno učim i super mi je. Evo, rec, ko je tebi tenisač, ovako uzor koji bi volio ti igrati kao on, ili ko ti najbolje igra ovako? Roger Federer.